Ono što najmanje mi možemo napraviti, a to je da vam pomognemo i na ovaj način i ovom donacijom. Dakle, naše opredjeljenje i naša involviranost u korporativnu socijalnu sferu je poznata. Mi smo u zadnjih 10 godina investirali, donirali više od 100 milijuna kuna. Više od 100 milijuna kuna i ne postoji ni jedna financijska institucija u ovoj zemlji koja se može usporediti s nama. To je naš put, mi ćemo tim putem ići i dalje. Jedan od najvećih recipijenata naših donacija je svakako hrvatsko zdravstvo i trebamo mu svi pomagati koliko god možemo. Znamo da se tehnologija razvija, da bi držali korak sa svijetom treba uvijek investirati iznova. Iskreno i od srca zahvaljujem i PBZ-u i gospodinu ministru i cijelom timu koji su nas podržavali i prije. Ovo je jedna iznimno vrijedna nagrada za našu kliniku koja je 126 godina na braniku, kao što je gospodin Lucić lijepo rekao, i Hrvatske, mogu slobodno reći i Europe, jer je Hrvatska predstavlja vrata Europe od zaraznih bolesti. Tu smo kroz cijelu povijest sprječavali, liječili najteže, sprječavali širenje zaraznih bolesti, liječili najteže bolesnike i danas ovo je iznimno vrijedna donacija koja će se evo upotrijebiti u prave svrhe za naš Zavod za intenzivnu medicinu i sigurno će pomoći kvaliteti rada i puno boljem, uspješnijem zbrinjavanju naših bolesnika. Tako da svima doista još jednom zahvaljujem. Ovaj put se PBZ iskazao stvarno na jedan prelijepi način. Ja sam oduševljen zapravo sa tom donacijom. Iskreno sam zahvalan. Dakle, a samo sredstva će se upotrijebiti za nabavu, znači, najmodernijih respiratora koji imaju nekakve napredne opcije za održavanje, dakle, života i za na neki način funkciju pluća iskoristiti do maksimuma prije nego što se ide na vantjelesnu oksigenaciju. Tako da zapravo ovo je najveća donacija, barem od kad sam ja u klinici, za našu kliniku i ja sam presretan. Svjedoci ste da smo suočeni sa epidemijom koronavirusa i sad se pokazuje doista prava uloga i funkcija naše centralne infektološke klinike, klinike Fran Mihaljević. I prije nego što zahvalim PBZ grupi, zahvalit ću djelatnicima klinike i samoj klinici na izuzetnoj organiziranosti i to što su na raspolaganju hrvatskim pacijentima koji moraju biti nadalje u našem najužem fokusu 24 sata. PBZ grupa kao takva imam određeno iskustvo s vašim promišljenjem, sa vašom društvenom odgovornošću i doista nemam riječi nego zahvale za vaše akcije. Doista ono što radite za unapređenje hrvatskog zdravstvenog sustava je hvale vrijedno i na srca i ovoj poziciji svojoj sadašnjoj vam mogu zahvaliti. Ono što isto tako želim reći javnosti, da ćemo doista se potruditi da i u buduće imamo više financijske odgovornosti u kontekstu cjelokupnog zdravstvenog sustava, a sve u korist njegovog optimalnog funkcioniranja. U tom kontekstu još jednom moja iznimna zahvala dragi Dinko i čitavoj PBZ grupi, svim djelatnicima, jer doista radite izvanredne stvari za hrvatski zdravstveni sustav. Hvala vam lijepo još jednom. Zahvaljujem se cijeloj vašoj PBZ grupi na ovoj vrlo vrijednoj donaciji, za koje mogu reći slobodno da me neizmjerno razveselila, pogotovo s ciljem i namjerom onome kome je ona namijenjena, a to je ipak naša, ja bih rekao, vodeća institucija u domeni liječenja zaraznih bolesti, naša klinika za infektološke bolesti dr. Fran Mihaljević, a poglavito kolegi Kutliši u njegovom Zavodu za intenzivnu medicinu koji je, ja bih rekao, poznat daleko šire nego što su to naše granice u kojima mi živimo, svojom kvalitetom, svojom predanošću i svojom uspješnošću u liječenju vitalno ugroženih bolesnika od svih oblika intenzivnih bolesti. Jasno, preporučujemo se svim ostalima da krenu vašim putem, pa ćemo negdje možda malo dalje u budućnosti stići ako tako nastavimo zajednički raditi kao i vi. Hvala vam lijepo i puno sreće.